Jeste uspjele kupiti pokaz? Ne. Ne. Zašto? Zato je prevelika gužva. Koji broj ste dobile? 812, a sad je 480. Razlog velikim gužvama je svakako i činjenica da produljenje mjesečnih prava nije moguće na prodajnim mjestima Delta i Opatija te poslovnicama Erste banke, kao ni putem interneta. Razlog navedenom je činjenica da je došlo do isteka okvirnog sporazuma koji je regulirao, znači, pružanje same usluge Riječke gradske kartice. Kako je taj okvirni sporazum istekao, mi trenutno radimo i dogovoreni su neki novi smjerovi daljnjeg razvoja same kartice. Dakle, sljedećih dana produžiti pokaznu korisnici mogu samo na Jelačićevom trgu. I to na način da će im prilikom upisa novog mjesečnog prava automatski stara kartica besplatno biti zamijenjena novom, bez ispunjavanja pristupnica. I da nisu limitirani doći, znači, ovih prvih par dana napraviti zamjenu postojeće sa novom karticom, već ćemo u tom dijelu priče biti maksimalno fleksibilni i tijekom veljače tolerirati vožnju sa postojećim karticama. Ono što je također još izuzetno bitno je činjenica da će se zamjena postojećih kartica raditi samo na našem prodajnom mjestu na Jelačićevom trgu. Bila sam u petak prije podne, došla sam poslije negdje oko pola dva, isto nije radilo. U subotu sam došla, isto nisu radili. I sad mi unuk ide iz Matulja u Opatiju u školu, tu sam od 8 sati. I kamo god se obratim, niko nema sluha. Svi čekaju, da. Ovo je strašno. Ne znam šta bi rekao, ja sam penzioner, pa imam vremena malo čekat, ali ima tu ljudi koji nemaju vremena. Vidite, 996, pa to je strašno. Znači da je jedno 500 ljudi ispred vas. Pa da. I sad sam na čudu, ne znam šta napraviti. Ja bi najrađe, kad bi mi kontrolori rekli vozi se još 8 dana dok gužva prođe. A gužva bi se svakako trebala smanjiti u narednim danima, no iz autotroleja ne mogu kazati hoće li se i sljedeći mjesec popraviti situacija, to jest hoće li se pokazne napokon bez problema moći napuniti i putem interneta.